Prije svega, predsjednik Vlade je još jednom upoznao i prokomentirali smo doneseni paket mjera pomoći hrvatskom gospodarstvu i našim sugrađanima koji je ukupno sedmi paket mjera koji je ukupno vrijedan 248 milijuna eura, koji se u najvećem dijelu sa 137 milijuna eura odnosi na subvencioniranje cijene električne energije i plina i pomoć najugroženijima, našim sugrađanima, a evo 76 milijuna eura, kao što znate, jest definirano za jednokratnu pomoć hrvatskim umirovljenicima čija je neto mirovina 840 eura. Zatim smo govorili o sjednici Sabora, kao što već znate, Sabor počinje sa jesenjim zasjedanjem u srijedu 18. rujna na novoj lokaciji učilišta dr. Franjo Tuđman, vojnog učilišta, i predsjednik Sabora nas je upoznao sa svim aktivnostima, trenutnim stanjem uređenja tog prostora koji se prilagođava radu Sabora i razgovarali smo o onim temama koje će praktično obilježiti prve dane samog zasjedanja Hrvatskog Sabora. Nadalje, nas je i ministar znanosti upoznao sa početkom nove školske godine. Jučer smo, kao što znate, bili u Petrinji, zajedno sa predsjednikom Vlade, zajedno sa ministrom znanosti, obrazovanja i mladih gospodinom Fuksom, zajedno sa ministrom kulture i medija gospođom Obuljen Koržinek i otvorili smo nekoliko završenih zgrada u Petrinji, prije svega srednja strukovna škola koja je dijelom obnovljena i sagrađena nova dvorana, preuređen Hrvatski dom, odnosno Pučko otvoreno učilište, i u samom centru grada Petrinje također zgrada državnog arhiva i državne geodetske uprave. Vrijednost tih radova je oko 30 milijuna eura, a osim toga smo i u Donjoj Bačugi posjetili jednu obitelj koja je uselila u novu zamjensku kuću. Tu je u neposrednoj blizini još tri se grade nove zamjenske kuće. U svakom slučaju, ono što smo jučer svjedočili, to je da je obnova u punom zamahu, da je do sada za obnovu potrošeno 2 milijarde 900 milijuna eura, od toga 1 milijardu 700 milijuna eura za obnovu oštećenih i porušenih objekata nakon zagrebačkog potresa i 1 milijardu 200 milijuna eura nakon petrinjskog potresa. Ukupno je završena obnova na 12.285 lokacija sa negdje oko 46.000 stambenih jedinica i utvrdili smo i danas na samom sjednici sastanku vladajuće parlamentarne većine kako obnova teče dobro, kako smo uspostavili kvalitetnu dinamiku obnove. Također smo prokomentirali i turističku sezonu gdje nas je ministar turizma upoznao s najnovim podacima, to je da je do sada u 2024. godini za 4% više dolazaka nego u prošloj godini i 1% više noćenja i da na kraju ove godine sukladno svim parametrima, očekivanjima, ugovorenim radovima i ugovorenim dolascima očekuje nas otprilike financijski efekt turističke sezone na razini preko 15 milijardi eura. I ono što još posebno želim istaknuti, to je da nas je ministar financija zajedno sa mnom upoznao sa prijedlogom porezne reforme, a jasno koja je u velikom dijelu usuglašena i usklađena je sa našim nacionalnim planom stambene politike i o tome smo raspravljali, gdje smo danas još jednom dobili punu potporu naših koalicijskih partnera i sada je pred ministrom financija da već ovaj tjedan najkasnije do srijede, dakle prije početka zasjedanja Hrvatskog sabora, će biti predstavljena cjelokupna porezna reforma, a koja porezna reforma uključuje i porez na nekretnine, koji u stvari i nije novi porez, koji u naravi predstavlja redefinirani već postojeći lokalni porez, porez na kuće za odmor, i u tom kontekstu smo raspravljali kako i na koji način priči realizaciji samog poreza na nekretnine, koji se prije svega donosi kako bi se u Hrvatskoj omogućilo priuštivo stanovanje, s jedne strane kako bismo zaustavili rast cijena građevinskih radova, kako bismo zaustavili rast cijena nekretnina, rast najamnina u Hrvatskoj, kako bismo omogućili
veliki broj praznih stanova, podigli ih na tržište, bilo najma, bilo prodaje, i to je jedna od mjera u okviru našeg nacionalnog plana stambene politike, kako u Hrvatskoj, prije svega mladim obiteljima, učiniti priuštivim stanovanje. Kao što sam rekao, data je tome potpora, imali smo sadržajnu raspravu u kojoj smo čuli određene prijedloge, pa evo, to je otprilike u najkraćim crtama izneseno ono što je danas bila tema našeg sastanka parlamentarne većine.